Prilikom rutinskog pregleda potrebnog za upis u vrtić, mladi bračni par Bešić iz Srebrenika suočio se sa najvećim strahom za roditelje. Njihova dvogodišnja kćerka Nadija ima leukemiju. Za samo 24 sata već su bili u Sarajevu. Doktori su saopštili iz početka, protokol liječenja traje 2 godine. Prvi blok hemoterapija, ukoliko sve bude savršeno dobro, ako dijete dobro odgovori na terapiju, traje 64 dana. Tek tada sam se ja upitala, Bože, zar ja moram 64 dana sa djetetom, Nadija je tada imala 2 godine i 10 mjeseci, provesti u sobi 2 sa 2. Najteže mi je bilo kad Nadija, primjer da vam dam, da pita, tata, kad ću ja moći jesti sendvič? Ili Alek može? Ili kad ozdravim? Jes, Nadija, kad ozdraviš. To najviše me bolilo, ne zna jadna ni od čega je bolesna, ni šta ju je, ni šta je spopalo, ni otkud ona odjednom u bolnici u Sarajevu. U bolničkoj sobi Atifa i Nadija su iščekivale terapije, no nakon nekoliko dana pojavila se žena iz udruženja Srce za djecu oboljelu od raka i rekla im da imaju mogućnost besplatnog boravka u roditeljskoj kući. Do tada nisu ni znale da postoji. Atifa se odlučila doći. Kuća je od klinike udaljena svega 50 metara. Podrška koju dobijete, briga, uvijek su bili oslonac, ogroman oslonac, rame za plakanje, utjeha. Ako je išta igdje, jedino mjesto gdje se naša kćerka smijala jeste roditeljska kuća. Jedino mjesto gdje se ona igrala sa drugom djecom je roditeljska kuća. Kilometrima daleko od doma i porodice, nemogućnost posjete Atifi je naročito teško padala jer je kući ostao njen stariji sin. Ostavite dom, ostavite porodicu. Ja imam i drugo dijete, jednog starijeg sina kojeg sam morala ostaviti. To meni kao majici je padalo, možda i najteže od svega mi je to padalo. Ostaviti drugo dijete koje volite isto kao i ovo drugo dijete. Tako. To mi je olakšalo jer je, kad smo sišli u roditeljsku kuću, tada je mogao doći naš sin, mogao je doći muž, mogla je doći mama. Roditeljsku kuću u Sarajevu djeca oboljela od malignih oboljenja i njihovi roditelji zovu drugim domom. Tu, kažu, imaju sve. Koliko je važna terapija i lijek da dijete primi na vrijeme da bi mogao doći do izlječenja, toliko je važna i psihosocijalna podrška. Ukoliko je dijete na terapiji gore na odjeljenju, na hematonkološkom odjeljenju prima terapije, onda je vezano za krevet i znači da je tu onako malo raspoloženje na nekom manjem nivou, tad nastupamo sa nekim individualnim pristupom, razgovorima, zanimacijama, društvenim igricama, da bismo im malo podigli to raspoloženje i motivišemo ih naravno da će čim završe terapije doći u roditeljsku kuću, gdje će se moći nesmetano igrati i boraviti u svom drugom domu. Ukoliko su ovdje, onda organiziramo nekad zajedničke aktivnosti, igranja, radionice, gledanje filmova. Osoblje i rukovodstvo trudi se biti podrška ljudima koji biju najteže bitke, mada priznaju ima i teških trenutaka. Jednu rečenicu je prije 10 dana jedan roditelj izgovorio iz Zenice, čija je djevojka od 19 godina izgubila bitku. Rekao je, tek sam sad shvatio da u roditeljskoj kući se o svemu priča osim o smrti. Znate. I to je ono nekako gdje svi mi potiskujemo razmišljanje i priču o toj smrti, a ona je bliža od kravni na košulje. Znate. Ona je toliko blizu, niti dijeli kod sve djece, jer je to toliko teško oboljenje, toliko rizično, toliko da mi nismo ni svjesni. I taj osmijeh upravo nas nekako i pozitivno da razmišljamo, ali uvijek je ta smrt tu i to je najteže. Najteže je kada izgubite bitku, jer to nije, bitku ne gubi samo dijete, bitku gubimo svi mi. U protekle 2 godine u roditeljskoj kući zbrinuto je oko 100 porodica iz cijele Bosne i Hercegovine. Kako nije riješeno pitanje sistemskog finansiranja, rukovodstvo je došlo do ideje da ponudi 10 apartmana u okviru kuće kompanijama i pojedincima da budu pokrovitelji. Na taj način imaće osigurana sredstva. Prvi apartman uzeo je fudbaler Edin Džeko i Fundacija Telemah na 3 godine. Potom su uslijedili pozivi iz dijaspore. Tražimo samo ono što naša djeca, sva naša djeca zaslužuju, kvalitetno zdravstvo. Kvalitetno zdravstvo znači da nekako smo se privikli da uvijek na neke male stvari budemo zadovoljni. U redu, lijepo je biti skroman, jel? Ali
Prošlo je već 20 godina od tog tragičnog rata i trebali bi da te standarde podižemo i da vidimo, jer danas su granice otvorene, svi mi vidimo kako je to i u Austriji, i u Njemačkoj, i u Turskoj, jel? Moramo više učiniti za našu djecu, za budućnost i nove generacije koje dolaze.